koliko se meni čini da je to sad tu... Moguće da je Marko Veljak ispao ušao u taj prvi zalog i nezgodno je odavde svoje pozicije to vidjeti, ali već ćemo vidjeti sada znači kakav je raspored vozača na stazi. A raspored takav da je tu Geisler u vodnici i vozač. Sa strahom broje 243, odmah iza njega Marko Veljak, sa strahom broje 241, Mati Raroš. Na trećem mjestu, znači ko će prvi trećem vozača u vodove klase Super. Thank you.
Thank you.
hoće da prijeći ti na pesmi. Ekipu u klasi Mix Open.